Pozdrav. Danas ću raditi nastavak, znači, urmera, kako izmjeriti naopom, izmjenični istosmjeni pomoću urmera, a zatim kako izmjeriti struju, eventualno i kako izmjeriti, kako se mjeri otpor pomoću urmera. Najprije ćemo ići sa analognim instrumentima, pa ćemo onda sa diktanom. U suštini sve je to vrlo slično kod jednog analognog i kod drugih, samo što su različita mjerna područja. Kod ovog instrumenta, znači, 600 volti izmjenično je najveće područje. Znači, ovo je sad instrument koji mjeri 600 volti izmjenično. Maksimalno i upravo taj napon ćemo imati kada dostigne maksimalni otpon, ovdje maksimalni podjok 60. Pa evo konkretno da izmjerimo, znači međufazno i vidimo da je taj napon 6, pri 600 na 400 nešto, znači 400 volti. Evo recimo fazni napon, 230 volti i vidim ovdje da svijetle obje LED diode, što sam rekao u prvom dijelu, ako dobro spremno tako izmjenično, mjerim izmjenični veličina, svijetle obje LED diode. Znači, to, instrument, kažem, ponavljam, veoma, jednostavno, evo što jednostavno jednog lijepog jeftinog kineskog instrumenta, kod njega je 1000 volti maksimalno i tih 1000 volti ćemo da učitavamo na ovdje skali, ovdje gornjoj 10, znači tu će nam biti 1000 volti, imamo ovdje DCVA, znači DC istosmjeni napon i struja i izmjenični napon ACV. U prvom dijelu sam također, kada ovo prilično komplikovan instrument, jer ima crvenu skalu, pa plavu skalu, pa crvenu skalu, pa crnu skalu, pa gore je ohmska skala, puno previše ovih brojeva, tako da je stvarno malo teže za učitavanje. Pošto ja znam ovdje koliko je napon, da mi je samo fal, ili evo da idem napon na transformatoru, koliki je. Nisam uključio osigurač, ćemo uključiti. Znači na broju, sada nam instrument koji mjeri 50 volti, 50, 40, 30, 20, 10, znači ne ide oko, malo manje od 12 volti. Pokazuje, malo ovdje po ovome je, trebalo biti 8 volti, ali pošto je prazno hodu. Evo sada ovdje po ovom napisu trebalo biti 12 volti, ovo je ovdje 16 volti. Znači ovdje 10, izme 10 i 20, rekao sam, izme 2, što će nam je 10 podijelka, ne može biti 9, ne može biti 11, jer to je teško množiti, jel s tim, a sa desetkom samo pomičemo 0, odnosno dodajemo po 1 zarez. Evo ga, ovdje je 28 volti, ovo je 24, ali što sam se prazno hodio, to je tu. Evo, ovdje pomaknemo na 250, izmjerim fazni napon, 200. Ne vidim sad zbog paralakse, 220. I nešto, ovdje 25, 200. To je to, glavno instrument. Veoma dobar, svoje cijene. Japanski instrument. 300 volti,
Evo njega bi mogli čuvati. Na. Ste smijeli na. Ovdje. Nastavit ćemo mjerenje napona sa ovim japanskim instrumentom. Evo, podesi se na 300 ACV, znači izmjenični napon. Komotno mogu da izmjerim, evo ga. To je 223 volta. Ovo na evo ovdje, da kažem još nešto, evo držat ću ovako. Pošto je sada vrlo malo otklon kazaljke, ovdje su očitanja prilično nejasna, sada bez prekidanja mjerenja možemo da smanjimo, sada je na 300 volti istosmjerno, pa ću smanjiti još na 60, ali tu je, znači, ni tamo ni vamo, ovdje sad pokazuje negdje 70 volti. Što bi mogli reći da ovaj instrument nije baš za mjerenje ovoga napona, mada je to izmjerio ga je vjerojatno, je tu greška malo veća nego inače. Trebali bi sad imati neki instrument koji mjeri do 100 volti istosmjerno. U stvari, svaki pravi majstor bi trebao da ima nekoliko instrumenta sa različitim mjernim područje, tako je prije bilo, dok sad ovi digitalni, praktično, svi imaju isto jedno područje, svi su skoro identični, najviše. To bilo to, sa ovim instrumentom, i ostaje ovaj iskri, analogni, koji sam prvom bilo rekao da je komponovan zbog ove dvije preklopke, znači izmjenično, znači preklopka, ovdje sad za izmjenične veličine, pa evo vidimo na 1000 volti i na mjerenje linijskog napona, evo ga, 600 volti. Na smanje 250 i mjerim fazni napon 230 volti. Instrument nije loš, ali kažem zbog da je dvije pretvorke pusti, da li ga sad ću prebaciti na istosmjerno. Ovamo imam istosmjerni napon, pa ću evo njega probati, povećat ću ga na koliko je bilo malo prije. Evo ga. Sada je istosmjerni napon. 200 volti, vidjeli smo da je malo prije da je taj napon oko 70. Ulti, sada je... E, kod ovoga instrumenta, na ovom području 200 volti istosmjerno, gledamo, znači, ovaj broj lijevo gornji, istosmjerno, crna skala, 20, znači tu je 200 volti, 160, 120, 80, 40 volti. Između, rekao sam dva broja, imamo 10 podijelka, znači sad jedan, a vamo je broj 40, vamo 80, znači to je razlika 40 podijeljeno sa 10, 0,4, što znači da 2,5 podijelka predstavljaju, odnosno jesu 10 volti, što znači da je ovdje sada negdje oko 67 volti, ja sam malo prije rekao da je ovaj japanski instrument, prilično tu malo pravi grešku, znači više je ovaj instrument. Jer tačnije više mu vjerujem. To je to što se tiče analognih instrumenta. Mjerenje napona pomoću digitalnih instrumenta, evo počet ću s ovim simpatičnim malim džepnim unimerom. Mjeri i
Isto smjeni i izmjenični napon i otpor ima zujalicu. Koju neki, zanimljivo, mnogi nazivaju pištalicom, malo mi taj naziv. Djetinja, znači zujalica. Evo, provjerit ćemo odmah ispitati napon. Evo ga, 223. Transformatora 26,9. Dobro. Jedan zgodan instrument koji ne zauzima puno prostora, a zgodan je da može da stane u džep. Evo još jednog zanimljivog instrumenta. Zašto? Zato što može maksimalno da izmjeri napon 250, a još jedno područje nije nešto napona je 200 volti, što je baš neobično izabrano područje. Vjerojatno za možda neke druge zemlje gdje su drugi naponi kod nas je 400 volti međufazni, baš je neobičan i nepraktičan praktičan. Znači na 250 možemo samo mjeriti fazne napone i manje recimo na transformatoru. Naravno, ovdje mi jedna priklika ide na com i V miliampir omega, a ampir, evo, ovdje nisam rekao, piše ovdje fuzet, osiguran, ovdje unfuzet, neosiguran, 10 ampira maksimalno, za 10 sekundi maksimalno, svaki 15 minuta, malo, malo, uglavnom, to ću pričat kasnije. Evo ja, znači, mjerenje napona. Sada, pošto bi ova praktična mjerenja sa svim ovim instrumentima bila ista, ja ih ne bih ni ponavljao. Ovdje je najvažnije pravilno priključiti instrument, znači na com V i omega, com V i omega, skoro svi digitalni instrumenti su takvi C i omega. V, a amperi se, odnosno struja se, mjeri na posebnim priključnicama. Neki instrumenti uopšte nemaju, znači mogućnost mjerenja struje, kao recimo da ove dvije uopšte ne postoje i to im uopšte ne umanjuje njihovu vrijednost i njihovu primjenu, što ću reći evo malo kasnije.